Ometa li Bosna i Hercegovina projekt autoceste prema Dubrovniku? Istražili smo kakvi su planovi za sljedeći kamp za djecu s poteškoćama, te hoće li trajati duže nego ove godine. PM uvažio želje zaposlenika. Od 15. rujna do 1. svibnja nedjeljom zatvorena većina butiga. Dobar dan, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Prometna povezanost krajnjeg juga sa ostatkom Hrvatske jedna je od tema koje se provlače još od uspostavljanja neovisnosti. Izgleda da je projekt izgradnje autoceste do Dubrovnika zanimljiv i Bosni i Hercegovini. Pelješki most, odnosi Trebinja i Dubrovnika od nedavnoj trasa Jadransko-Jonske autoceste, pojmovi su koji u većoj ili manjoj mjeri opterećuju odnose dviju zemalja. Vijest da je Bosna i Hercegovina odlučila krenuti u projekt pripremnih radova Jadransko-Jonske autoceste sjevernije od Ljubinja na krajnjem jugu primljena je dosta smireno. Da, vidjeli smo na nekim portalima da oni rade neku dokumentaciju. Ne želimo to komentirati, svak može raditi dokumentaciju koju on misli da mu treba. Ja mogu samo ponoviti da po prostornim planovima Dubrovačko-neretvanske županije i po svim dokumentima Republike Hrvatske autocesta ide od Ploča do Osojnika, izlazi nakon toga u Bosnu i Hercegovinu, ide prema Crnoj Gori, dakle kao Jadransko-Jonska autocesta. Sukladno izrečenom, stav županije je jasan. Trasa postoji, prostorni planovi je određuju, pa je logično očekivati kako neće doći do odstupanja. Mi insistiramo naravno na tome da ona prođe kroz našu županiju i nećemo, što se nas tiče, dopustiti da se dogodi bilo koja druga varijanta, jer smatramo da najprije se sve mora događati prema našim prostornim planovima. Drugo, podsjetimo se da je na početku, kad smo govorili o autocesti Zagreb-Dubrovnik ili Dubrovnik-Zagreb, mi uvijek insistirali da se ona zove Dubrovnik-Zagreb, a onda to sigurno nije preko niti Popova polja, niti preko Ljubinja, niti Trebinja. Kandidat za župana na posljednjim lokalnim izborima i sam zastupa stav kako autocesta mora ići kroz Hrvatsku. Pa ja mislim da je njihov plan, samo plan, i dok sam bio u županijski vijećnik kao predstavnik Dubrovačkog demokratskog sabora, sam se zalagao za autocestu do Dubrovnika kroz Hrvatsku. DDS i u sadašnjem sastavu županijske skupštine ima svoje vijećnike koji se također zalažu za autocestu kroz Dubrovačko-neretvansku županiju, kroz Hrvatsku. Mislim da to što Bosna i Hercegovina ima neke planove, nas ne treba previše uznemiravati. Naravno, i Jelčić je uočio povezanost mosta, autocesta i izbora uz kritiku na, uvjetno rečeno, kvalitetu igre u susjedstvu. Pa ja mislim da ja tako to i gledam. Gledam i ovu sagu oko Pelješkog mosta gdje se pokazuje da se oni čak ni sami između sebe ne mogu saglasiti tko je za, tko je protiv. Tako da ja sve to gledam kao čisto jednu predizbornu igru, ali i tu igru baš ne igraju najbolje. Spajanje Dubrovnika trebao bi biti prioritet svim administracijama jer ovaj prostor zaslužuje najbolje. Kružni tok u Lapadu još uvijek je predmet rasprave. Na prošloj sjednici gradskog vijeća gradonačelnik Mato Franković najavio je kako bi se problem mogao riješiti pothodnikom. Je li to uistinu najbolje rješenje, zna Hrvoje Curić. Kružni tok izaziva brojne prometne probleme. Obratili smo se prometnom stručnjaku kako bi doznali u čemu je problem. Međutim, taj kružni tok je tehnički neispravan. Da se moraju, svi koji dođu, moraju kružiti, zato se zove kružni tok. Međutim, privoz iz Dulčićeve ulice je zapravo ravan, on tangira. Tako da oni koji dolaze iz tog smjera nemaju dojam da dolaze na kružni tok, nego normalno, ravno cesta. No tu nije kraj problemima. Vidite, kad vi dolazite iz Iva Dulčića i sad vidite zeleno svjetlo, a nemate dojam da dolazite na kružni tok, vi ćete produžiti, oduzeti prednost onom koji je u ovom trenutku u kružnom toku. I sad, ako ovaj čovjek ne pazi, kolizija je neizbježna. Na gradskom vijeću kao rješenje se spominjao pothodnik ili nadhodnik. Istraživanja su ipak pokazala što je bolje. Istraživanje, ako je dilema između pothodnika i nadhodnika, istraživanja su pokazala da pješaci radije koriste pothodnik nego nadhodnik. Iz razloga što je manja visinska razlika, u pravilu manja visinska razlika. Norešić smatra kako sama izgradnja pothodnika nije idealno rješenje. Ako se izabere bilo koji objekt, pothodnik ili nadhodnik, bojim se da on ne bi bio korišten.
Iz udruge Sigurnost u prometu tvrde kako su oni inicijalno predložili pothodnik. Mi smo predložili kao udruga da se napravi kosi pješački pothodnik koji ne bi imao lift, nego bi imao rampu za invalide. I to je nešto što je izvedivo. Pavela tvrdi kako to nije jedino rješenje, te kako bi bolji raspored stajališta te pješačkog prijelaza uvelike pomogao. Izmjestimo pješački prijelaz tamo gdje je on najsvrsihodniji. To je trgovački centar DOC. Uklonimo semafore i napravimo nešto, a to je da izmjestimo autobusno stajalište kod trgovačkog centra, a taksi stajalište pomaknemo ka kružnom toku. Tako da pješački prijelaz ima svoju svrhu. Em što je autobusno stajalište, em što je trgovački centar, a mi imamo kružni tok kakav on mora biti. Struka nam je potvrdila kako do promjene mora doći. Sigurnost sudionika u prometu je ugrožena, a građani nezadovoljni gužvama koje tu nastaju. Jedno je sigurno, kružni tok neće i ne može ostati u stanju kakvom se trenutno nalazi. Rijetka je pojava u današnjem vremenu konzumerizma da se jedan trgovački lanac odluči na nevjerojatan potez, ne raditi nedjeljom. O kome se točno radi, saznajte u prilogu. Trgovački lanac PM od sredine rujna uvodi novosti u svoje poslovanje. Vođeni društvenom odgovornošću i anketom koju su proveli među zaposlenicima, odlučili su se za u Hrvatskoj neočekivan potez. Tako smo proveli jedan interni upitnik na koji se odazvalo 87% zaposlenika, pri čemu su pitanja bila uglavnom što misle o radu nedjeljom van sezone, da li bi nedjelja trebala biti svaka neradna i nekakve njihove prijedloge vezano za poboljšanje njihovog statusa unutar tvrtke i inače poboljšanja koje bi se odnosio na njihov život. Kroz provedeno istraživanje među zaposlenicima došlo se do pokazatelja koji su iskazivali želju zaposlenika za nedjeljnim odmorom. 83% zaposlenika je podržalo tu inicijativu. I znači njihov je prijedlog da se butige zatvore nedjeljom skroz, a najvećim dijelom znači od 1.9. pa do 1.5. Mi smo tu njihovu znači želju uvažili i od 15.9. krećemo sa tim novim radom. Naravno, zbog kratkog vremenskog roka, ali i logističkih značajki posla kojim se ovaj trgovački lanac bavi, nije moguće zatvoriti sve trgovine, ističu iz PM-a. Otprilike 16 trgovina koje uopće neće raditi nedjeljom, a vodili smo brigu i o našim potrošačima, tako da smo regionalno, odnosno po nekakvim kvartovima razmjestili te dućane, tako da naši potrošači ipak imaju gdje kupovati. I oni koji ne rade u sektoru trgovine pozdravljaju ovaj potez te ističu vjersku i svjetovnu važnost posljednjeg dana u tjednu. Ta kultura nedjelje postoji u našem narodu, postoji u našoj državi i to je nešto što treba sačuvati. Kao što čuvamo našu materijalnu baštinu, tako je nedjelja nešto što već imamo, što već postoji i što treba njegovati. Naravno, najzadovoljniji ovom odlukom su ipak djelatnici i djelatnice PM-a koji ostvaruju pravo na slobodnu nedjelju, ali se mogu pohvaliti činjenicom da ih njihov poslodavac sluša. Pa bila je želja. A znači, već sam rekla, da znači puno. Tjedan dan, djecu ne vidiš cijeli tjedan. Škola, ta mamo vidiš se najveće, par minuta. A ta nedjelja bi bila normalno cijeli dan, koliko toliko. Zajedno bi objed, misa, eventualno prošetati ili nešto još. Znači. A na ostalima je da se prilagode i kupnju koju su obavljali nedjeljom obave neki drugi dan. Dubrovački Crveni križ poziva na akciju dobrovoljnog darivanja krvi koja će se održati u Općoj bolnici Dubrovnik. Detalje donosimo u informativnom bloku vijesti. Održivost na dugi rok i kvaliteta ključni su za uspješan razvoj hrvatskog turizma, a treba ići i prema stvaranju međunarodnih konkurentnih uvjeta poslovanja u turizmu. Ocjene konzultantice Sanje Čižmar u susret Svjetskom danu turizma posvećenom održivosti kao instrumentu razvoja koji će se i ove godine obilježiti krajem rujna. Glavna tema tog dana je održivost kao instrument razvoja turizma. Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta objavilo je na svojim internetskim stranicama poziv na drugo izdanje natjecanja Ideje iz Europe, a rok za prijavu na nacionalno natjecanje 15. rujna ove godine. Cijeli projekt pokrenut je 2015. u cilju potrage za poduzetnicima u EU koji imaju ideje koje mijenjaju svijet i koje je vrijedno ostvariti. Primarni cilj je skrenuti pozornost na europske poduzetnike i izgraditi njihov pozitivan imidž.
Dubrovački Crveni križ poziva na akciju darivanja krvi koja će se održati sutra 7. rujna na odjelu transfuzijske medicine u općoj bolnici u Dubrovniku od 9 do 12 sati. Krv je nezamjenjiv lijek, ne može se dobiti umjetnim putem, a bez krvi i krvnih pripravaka mnogi bolesnici ne bi preživjeli i ozdravili. Zbog neophodnih radova na dalekovodu bez opskrbe električnom energijom, sutra će biti klišavo, mrčavo, mravinjac i riđica u vremenu od 8.30 do 13 sati. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 u kojoj gostuje Marin Ivanović, ravnatelj Umjetničke galerije Dubrovnik. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Tijekom ovog ljeta održan je drugi po redu kamp za djecu s poteškoćama. O njegovom uspjehu najviše svjedoči zadovoljstvo djece, ali i roditelja koji se pitaju može li kamp trajati duže od 5 tjedana. Ljetni kamp pokrenut je na inicijativu roditelja uz podršku djelatnika osnovne škole Marina Držića. Bitan je jer djeci omogućio kontinuitet rada kako ne bi tijekom ljeta propao trud koji su uložili tijekom cijele školske godine. Po riječima ravnateljice škole, 5 tjedana je optimalno trajanje kampa. Svaki čovjek u Republici Hrvatskoj ima pravo na godišnji odmor. Mi možemo produžiti, ali da to onda budu neki drugi stručnjaci iz drugih možda krajeva Hrvatske ako ne budemo imali našeg kadra. A mi prostor možemo škole dati, to nije upitno. U radu kampa sudjelovalo je 6 djelatnika škole uz nadzor kliničkog psihologa koji je morao doći iz drugog dijela Hrvatske. Osim 5 tjedana kampa, svi uključeni isti su dugo i pripremali. Nekad roditelji smatraju da kad djeca odu iz škole da smo mi slobodni, ali nismo. Mi imamo još dosta poslova koji se moraju obaviti dok se ne pođe na godišnje odmore. Grad Dubrovnik je za projekt ljetnog kampa iz proračuna za 2 godine izdvojio po 150.000 kuna. Zamjenica gradonačelnika nam je pojasnila kako za sad ne može obećati produženje trajanja kampa. Sigurno mogu reći da ćemo za sljedeću godinu također planirati i financijska sredstva i nastavak projekta, međutim vrlo mi je teško u ovom trenu reći kakav će biti zapravo razvoj tog projekta jer postoje objektivne tehničke poteškoće koje nam ne dozvoljavaju da ovog trena kažemo da li će biti 100% moguće produžiti. Tepšić dodaje kako će se sagledati sve opcije kako bi se maksimalno izašlo u susret i roditeljima i djeci s posebnim potrebama. Razgovarali smo i s roditeljima i predsjednikom udruge Dubrovnik Zdravi grad, čiji je cilj povezati institucije i omogućiti program rane intervencije kako bi djeca imala kontinuiran rad. Evo što misli o produženju ljetnog kampa. Mišljenja sam da ipak dijete treba makar mjesec dana ili 15, nisam taj koji treba procijeniti u zadnjima, imati jedan vrijeme odmaka od onoga što se zove struktura. Struktura znači, evo, vi dolazite na posao, morate biti u 9 ujutro na posao u 8. Dakle, dijete mora imati taj jedan odmor. Na kraju, ipak velika odgovornost ostaje na samim roditeljima, a institucije u gradu Dubrovniku tu su da im pomognu, a sve s ciljem kvalitetnijeg života kako za djecu, tako i za roditelje. U Kneževu dvoru održan je poseban koncert koji je programski posvećen Italiji. Dio atmosfere donosimo u prilogu. Dubrovačkim simfonijskim orkestrom ravnao je njemački dirigent Stefan Sanderling, dok je kao solist nastupio uspješni klarinetist Radovan Kavalin. Večeras smo ovdje na putovanju kroz Italiju s malim devijacijama u Austriji. Počeli smo s talijanskom uvertirom Teverdijanom, koja govori sama za sebe. Sada ćemo vidjeti Italiju kroz oči njemačkog romantičara i kompozitora Mendelsona. Izvodit ćemo njegovu talijansku simfoniju koja čini sve što je on smatrao da je Italija. Večer ne može biti više posvećena Italiji. Klarinetist Cavallin izrazio je svoje zadovoljstvo dugogodišnjom suradnjom s orkestrom. Večeras smo izveli dijelo, principalno dijelo koje je bila Verdijana, suita za klarinet i orkestar. Za bis sam svirao jednu kompoziciju koja se zapravo nije nikad svirala u ovoj verziji sa orkestrom, mislim čak nije Hrvatskoj, to je prvi puta, te od jednog poznatog klarinetiste Bele Kovača. Kompozicija zove Ich grüße Sie, Herr Johann Strauss, koja je inspirirana na operetama austrijskim. Na sinoćnjem programu bila je Mendelsonova simfonija broj 4 u A-duru, poznatija kao talijanska,
a izvrsnog solista publika je imala priliku čuti u koncertnoj fantaziji za klarinet i orkestar pod nazivom Verdiana. Budite uz Dnevnik i sutra u 18 sati, a do tada nas pratite na našem internet portalu i društvenim mrežama. Srdačan pozdrav!